Dobro jutro. Noć u Zagrebu i okolici protekla mirno, a osvanulo nam je isto tako i prilično mirno jutro bez velikih prometnih gužvi. Također saznajemo da tramvaj i autobusi voze prema redovitom voznom redu. No pretprošlu noć stanovnici ove zgrade u Travnom u ulici Božidara Magovca nisu mirno spavali. Zapalilo se divlje odlagalište glomaznog otpada, gorjelo je 150 kvadratnih metara i po dojavi građana vatrogasci su brzo intervenirali te spriječena velika tragedija. Izgorila su naime neka stavla i oštećeno je 5 osobnih automobila. No time se problem stanovnika Mamutice nije riješio. Naime, smeće koje se zapalilo gomilalo se ovdje tjednima, unatoč tome što je gradsko komunalno poduzeće još krajem lipnja zaprimilo prijavu za njegovom sanacijom. Ono što su meni jučer popodne rekli iz gradskog komunalnog poduzeća da će pristupiti hitnoj sanaciji predmetne površine čim se zato prema obavljenom policijskom očevidu steknu svi preduvjeti. I evo, kao što možemo vidjeti, jutros ovdje glomaznog otpada više nema. Radnici gradskog komunalnog poduzeća odvoze i ovaj zapaljali kontejner. Također apeliraju na građane da ne odlažu otpad na javne površine, već zato predviđene spremnike i reciklažna dvorišta. A da ja ne završim u ružnom tonu, reći ću još samo da danas u Zagrebu počinje trodnevno obilježavanje 158. obljetnice rođenja Nikole Tesle. Prva u nizu događanja je međunarodna konferencija na kojoj će o Teslinoj ostavštini govoriti poznati hrvatski inozemni stručnjaci. Ulaz je slobodan, a početak je u 9.30 u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Jesam na Jarunu, sam još uvijek ne držim kormilo, ali ću ga držati. Naime, prošli tjedan ovdje na Jarunu počela je ljetna škola veslanja, prijave su još uvijek u tijeku. I evo, prije nekih 10 minuta polaznici su krenuli sa svojim treningom. Sa mnom je tu Marko. Marko, kakvi su treninzi naporni? Pa, nekad da, nekad ne. Jel sad recimo vidiš već neke rezultate? Pa da, mislim, kad sam počeo trenirati, onda nije mi se baš nešto puno dalo, ali prijatelj mi je počeo trenirati, pa... I sad si ti zapravo već samostalno u čamcu, jer ovi ostali su još uvijek po dvoje. Da. Dobro. Ajde se ti nastavi s treningom, pa da mi vidimo malo što ste vi to do sada uspjeli naučiti, a za to vrijeme ja ću razgovarati s njihovim trenerom. Evo, tamo možemo vidjeti dvojica dječaka su već treniraju. Ovdje nam je Željko. Željko, rekli ste mi da je trenutno 20 polaznika, trenutno je na treningu troje njih. Gdje su ostali? Ostali su na ljetnom raspustu, imamo sada, znači imaju praznike, normalno nakon škole, uglavnom imaju svi slobodno vrijeme, pa idu na godišnji, na mora, pa im damo recimo neki mjesec dana malo odmora. I nakon toga svi skupljamo početkom sljedećeg mjeseca, sada se spremamo za državno, ali do tada bez nekog opterećenja dolaze, upisujemo nove članove. Ali dobro, sad ova ljetna škola, znači ona je počela prošli tjedan, kome je ona namijenjena? Ona je namijenjena djeci od 4. do 8. razreda, znači svi koji imaju volje, koji žele trenirati, imaju mogu se normalno prijaviti, doći, probati, mjesec dana vidjeti da li se to sviđa, nakon toga se normalno upisati u klub. I sad kako ste osmislili tu školu? Koliko treninzi traju? Pa treninzi traju oko 2 sata, s tim da se treninzi 5 puta tjedno, ponedjeljak, utorak, do petka. I uglavnom se skupljamo te sve dane, sad preko praznika, nemaju obaveza za djece, jutro je najljepše vrijeme, kako vidite sami. Tako da to odradimo jutro treninge, pa su tokom dana uglavnom svi slobodni. I sad recite mi, koje su te neke osnove veslanja? Evo mi zapravo u čamac, pa da im pokažete što je ono što učite recimo polaznike na prvim satima. Budući da nisam još nikad u životu veslala, jedini preduvjet je, osim te dobne granice za školu, da se zna plivati, jel tako? Tako, jedno da se zna plivati, slučaj da se budu neki manje čamcima, kako recimo Marko u čamcu, da se slučaj ne bi prevrnuli. Ajmo mi u čamac. Znači, ega, taj preduvjet ispunjavam. Znam plivat, nadam se da mi sad neće trebat. Znači, prvo što učimo dok smo u čamcu, kako se ulazi u čamac? Kako se ulazi u čamac? Normalno, ne možemo ući u čamac samo skočiti unutra. Prvo, znači, primite veslo. O tu, gurnite veslo skroz do kraja. Znači kako ovo stoji. Ono nije teško, ja sam znala da je teško. Ne, veslo je lagano. I čamac ima oko 20 kila, to nije tako teško. Okay. Tako, skroz do kraja. Ovo će biti malo ubrzan tečaj, ali nema veze. U desnu ruku stavite oba vesla. Dobro. Znači spojiti sa šakom. Ovako, e tako. Ovo je, znači, rolna, to ćemo sjest. Desna noga ide na ovo bijelo gdje je označeno.
loptu. Da. Tako. Juh. Samo sjedim te, držim Klima čamac. Se. Držim ja čamac. Dobro, tu stavljam noge. Tako je. Inače se trebaju u ovom čancu skinuti tenisice, ali bit će okej ovako. Ajde, dobro. Bit će okej. Tako. E, samo, znači, vesla su uvijek skupa, to se vesla se nadvajaju. Aha. Tako. Uvijek ih ovako s jednom rukom držim. Ne, ne, sada dok ja ne uđem u čamac. Ja vas sad držim. Ajde, uđete. Malo se nagnete prema pontonu, da ne bi slučajno ispali van. Hmm. Sad ću ja ući unutra. Dobro. I sad, koje su dobrobiti veslanja? Kao prvo, na otvorenom su, malo se slobodno odgurati od losa. Dobro. Biće stabilniji, e, tako. Znači, kao prvo, na otvorenom smo, nema puno kontakta sa strane, kaj se tiče auta. Ali i recimo što se tiče za tijelo. Za tijelo. Mišići svi rade, doslovno svi. Ajmo mi radit. Dobro. Znači, mišići rade svi. Najviše rade noge. Gurite sam vesel do kraja. Do kraja gurite vesel. Pustim ga do kraja, dobro. Tako. Samo bez panike, ja ću tu sve napraviti. Znači, vesel nemojte vlačiti. Vesel do kraja, skroz. Ok. Tako. A ozljede, jesu one imali, jesu li česte? Ozljeda jako malo ima. Dobro, evo. Od kad ja treniram tu djecu u klubu, ozljeda nije bilo uopće. Nije bilo, kad se tiče samog veslanja sporta, bilo normalno ozljede kad se oni u školi igraju nogomet, neke druge sporte, čime se bave, normalno dođe do nekog kontakta. Ovo je beskontaktni sport, znači tu nema nikakvih ozljeda. Ok, i sad oni koji su zainteresirani, kako vam se mogu prijaviti, do kada? Mogu se prijaviti do kraja mjeseca. On ne vesla, ona vesla. Sljedeću školu veslanja, znači mogu zvati kad god hoće, imat će moj kontakt. A, odem! Broj telefona, ima isto stranica na internetu. Koja... I broj polaznika, nije ograničen. Dakle, nije evo, škola veslanja je jedna od aktivnosti kojom će se školarci koji su u Zagrebu moći baviti do kraja 8. mjeseca. A mi ćemo u našem idućem javljanju vidjeti koje su to aktivnosti kojima se mogu baviti oni nešto stariji. Govorit ćemo o aktivnostima za umirovljenike. A ja veslam! Stala sam suha. Jesam jedan, dva, desna ruka, lijeva noga, tako su mi rekli. To je otprilike naš jutrošnji tempo nordijskog hodanja. Dakle, još uvijek sam na Jarunu, ali sad sam se priključila ovim damama i gospodinu na njihovom treningu. Naime, nordijsko hodanje je samo jedna od aktivnosti zaklade Zajednički put u kojoj se mogu uključiti svi umirovljenici koji su u Zagrebu i to tijekom cijele godine i to besplatno. Gospođo, zašto ste vi odabrali baš nordijsko hodanje? Zato jer se jako dobro osjećam nakon tog hodanja, jer zaista je korisno i zdravo i sat vremena koji mi provedemo, toliko je to zaista dobro. Ja bih preporučila to svim umirovljenicima bez obzira na njihove godine i mladim. A koliko, kad ste se vi priključili ovu grupu? Druga godina već kak ja hodam, malo kasnije sam se ja uključila. I dobro. I imamo tjedno jedan puta. Sat vremena napravimo. I to je uvijek ovdje na Jarunu? Uvijek na Jarunu napravimo cijeli džir oko jezera. Uvijek imamo neku drugu rutu, drugi džir. Idemo do nasipa skroz tamo. I to, imamo profesorcu koja nas vodi, jasno. A nekad se mi sami organiziramo. Odlično. Evo, odite dalje za svojom ekipom. Ja ću vas sad napustiti jer smo tu sad došli do umirovljenika koji su za svoju aktivnost odabrali radionicu slikanja. Pa da vidimo što vi to slikate. O, pa vi ste već svašta nacrtali. Što ste to nacrtali? Evo, ide polako kraju i ja zadovoljna. Pa kad ste krenuli? Malo? Prije godinu dana na ovu radionicu. Ali ovaj crtež? Ovaj crtež sad kad smo došli prije jedno pola sata. Aha. Što ste to sad nacrtali? Znači ovaj pogled? Ovaj most i ove kupače nego veslače i ovaj mali brodić. I ovo zapravo što vidim. A lijepo izgleda. Znači rekli ste da ste godinu dana na radionici. Da. A jeste do tad ikad prije imali nekog doticaja sa slikanjem? Pa volela sam slike, pogledati izložbu i slikati. Malo sam se bavila time. A ovo mi je bilo još dodatno utvrditi malo znanje. Je li bilo teško pohvatati neke osnove? Nije. Imamo prekrasnu voditeljicu koja nam lijepo to objasni pa mi samo nastavimo dalje. I sad, da li se međusobno družite izvan radionice? Da, da, i privatno. I to je zapravo jedno jako lijepo druženje i zapravo jedno lijepo
upotpunjavanja slobodnog vremena. Hvala vam. Evo, dragi umirovljenici, mnogo još aktivnosti i radionica u koje se možete uključiti, ali to će vam ipak najbolje znat reći gospođa Meri iz Zaklade Zajednički put. Dakle, koje su to sve aktivnosti i radionice koje imate? Dobro jutro svima. Senior Zaklade Zajednički put stvarno pruža brojne i različite mogućnosti korištenja slobodnog vremena, tako da osim ovih likovnih kreativnih radionica imamo i radionice stranih jezika, španjolski i 4 radionice engleskog jezika. Imamo fotoradionicu koja je vrlo, vrlo aktivna, pripremamo izložbu za njih. Osim toga, naravno, vrlo vodimo računa o zdravlju starijih osoba, tako da imamo preventivne zdravstvene preglede jedanput mjesečno. Imamo razne vrste vježbane, od joge, preventivnog vježbanja. Uključeno oko 200-tinjak starijih građana grada Zagreba. Ali još uvijek vam se mogu i druge priključiti. Na koji način to mogu napraviti? Mogu se javiti u zakladu, mogu pogledati našu web stranicu, tamo izvješće naš raspored. Evo, u 9. mjesecu krećemo onako velikim zamasima kao i obično. Imamo jednu dislokaciju u Kranjčevićevoj, pa ako im je to zgodnije i bliže, bilo bi drago da nam se približe i na to, da nam dođu na to. Hvala vam puno. Dakle, internetska adresa na koje možete vidjeti sve detaljne informacije je www.zajednickiput.hr. A Zajednički put mene i naše snimateljske ekipe nastavlja se sad prema Prisavlju, jer barem što se uključenja jutros u emisiju tiče, to je sve za danas od nas. Bog!